Pozdrav drugari! U današnjoj prezentaciji učimo da čitamo riječi sa 4 slova. Naravno, ponovo ćemo imati zanimljive animacije, pa da krenemo. I dolaze prva 4 slova, to su slova S, L, O, N. Idemo brže. S, L, O, N. To je riječ slon. Idemo sljedeća 4 slova. To su slova Ž, A, B, A. Idemo brže. Ž, A, B, A. To je riječ žaba. Sljedeća 4 slova. O, V, C, A. O, V, C, A. To je riječ ovca. Idemo dalje. P, I, L, E. P, I, L, E. To je riječ pile. Sljedeća riječ K, O, Z, A. K, O, Z, A. To je riječ koza. I još jedna riječ, 4 slova. R, O, D, A. Idemo brže. R, O, D, A. To je riječ roda. Naučili smo znači riječi slon, žaba, ovca, pile, koza i roda. To bi bilo sve u ovoj prezentaciji. Hvala na gledanju.